dobar dan. Je li čovjek čovjek vuk? Jesu li ratovi uvjetovani ljudima urođenim instiktima? Može li rat zaista biti pravedan? I što je mir? Samo su neka od pitanja na koje će nam večeras u prestisimu pokušati odgovoriti politolog, filozof i politički analitičar Žarko Puhovski. Dobar dan, dobar večer i dobro nam došli. Dobro večer. Evo, kao što smo rekli, puno je pitanja koje su ispred nas, ali evo, na početku postoji više definicija rata. Koje ste definiciji vi najskloni, odnosno kako biste vi definirali rat? U najšarem smislu reći rat je jedan veliki sukob velikih količina, velikog broja ljudi koji su na raznim stranama ili na dvije, barem dvije strane upleteni u sukob. Obično se govori o državnim sukobima kao ratnim sukobima, za razliku od svakidašnjeg nasilja kojeg imamo na ulicama i tako dalje. Rat je organiziran, vode ga države i tu počinju pravi problemi. Onog časa kad rat počne, preokreću se sve temeljne moralne vertikale. Ono što je u takozvano normalno mirno doba najviše stroše zabranjeno zimanje života, za vrijeme rata ne samo da nije zabranjeno, nego postaje nalogom, naredbom, da pa će, za vrijeme rata možete biti kažnjeni ako odbijete izvršiti naredbu da ubijate neprijatelja. Prema tomu izokrenute su temeljne vrijednosti, jer se radi o sukobu velikih razmjera, dakle sukobu vojske, sukobu naroda najčešće ili dijelova država ili, država, ili više država, imate svjetske ratove kao što znate, u kojima dostop se stradavaju tisuće, deseci, tisuća pa i milijuni ljudi. Evo, od kad se e, bilježi povijest, e, samo je 8% vremena ili 300 godina vladao mir. E, govorili li nam to da je filozof Thomas Hobbes e, bio u pravu kad je govorio o vječnom ratu svakog čovjeka protiv njegovog bližnjeg, pri čemu je koristio izreku čovjek je čovjek u vuk. Najgore bi bilo da vuk vuku bude čovjek. Jer Vukovi ili žabe ili druge životinje ne organiziraju rato. Rat je nažalost specifično humana djelatnost. Samo ljudi vode rato. Humana ne znači ništa posebno dobro, znači ljudski. Samo ljudi organiziraju te velike sukobe u kojima se ubija za neke zamišljene ili realne vrijednosti i gdje je sve važnije od života. U ratu je bitno to da život ni izdaleka nije najvažniji ili da uzmem staru pacifističku formulu zločin rata je u tome što u ratu ubijanje nije zločin. Nego tek nekako specifično ubijanje, recimo ubijanje nenaruženog zarobljenog protivnika, e, ubijanje civila i tako dalje, to se smatra kažnjim, ali takozvano normalno ubijanje na protivnika je da pa će obveza svakog ko se nađe u vojsci. I u tom pogledu je to nažalost temeljna ljudska djelatnost. Ono što je kroz povijest se pokazivalo je ne samo to da smo imali češće ratove nego razdoblje bez rata, čak ih ne moramo zvati niti mirom nego razdoblje bez rata, uspod u našem i u nekim drugim jezicima imenica mir nema plural. I ne možemo govoriti o mirovima, nego se predpostavlja da bio jedan mir koji je prekidan mnogim ratima, ratovi su bili češći. I drugo što je puno veći problem, kad gledate literaturu i to velikih imena, od Aristotela do Jean-Jacques Rousseau, recimo, Rat ima u moralnom pogledu kod njih više mjesta od mira. Ispada da je mir, tako rekući, za kukavice, a da se pravi ljudi, a pravi ljudi su naravno pravi muškarci, iskazuju ratu. Aristotel ima glasovitu formulaciju iz nikoma etike koja kaže da se prave ljudske osobine iskazuju ratu. Dakle, požrtvovnost, hrabrost i tako dalje. Vi ćete često puta čuti u generacijama nakon rata, sad i kod nas, se to moglo kod jednog broja ljudi koji su odrastali u početkom 22.3. tisućljeća, mogli ste čuti da kažu mi nismo u prilici se pokazati na način na koji su naši očevi ili starija braća se u ratu mogli pokazati, jer sad više nisu tako junačka ili herojska vremena. Prema tomu problem jest u tomu što je rat smatra ne samo činjenicom koja se, kojim se opisuje često događanje, nego i visoko moralnom vrijednost smatra se da oni koji nisu u stanju ubijati za svoje ideale ili se dati ubiti za svoje ideale nisu pravi ljudi nego su kukavice dakle moralne pozicije moralne vrijednosti kad se guraju do krajnosti zahtijevaju da se u krajnje konsekvenci ako drugče ne ide unište one koji su, oni koji su na drugoj strani evo jednim dijelom ste mi odgovorili na moje sljedeće pitanje jesu li ratovi uvjetovani ljudima urođenim instinktima ili je to ono što ljudi odabiru svojom voljom? Ljudi najčešće rate idu manipulirati. Da kažem jedan sam primjer. Zamislite da se na obali neke rijeke nađe neki poglavica, neki vođa, neki predsjednik, neki kralj, okupi svoje ljude i kaže im na drugoj obali rijeke se nalazi 100.000 hektara jako plodne zemlje, idemo preko da to osvojimo za našu poljoprivredu. Nitko neće ići u rat. Ali ako taj vođa kaže, na drugoj obali rijeke su grobovi naših otaca i djedova i kad kada u tihim noćima čujemo kako njihove duše u nevolji u zavijaju tuđinska čizma gazi po njima, na će svi sa nožem u zubima preplivati rijeku i će osvajati tuđi teritorij. Dakle, za razliku od gangsterske bande koja kad ide pljačkati banku zna da hoće toliko i toliko stotina tisuća nečega opljačkati, da jedan buši rupu u zidu, drugi ima sposobnost otvaranja sefa, treći vozi auto i tako dalje. Ovdje se radi kod ratova ne o realnim interesima, nego o manipulaciji kojom se ljudi navodi na ratove. Primjer, prvi svjetski rat, kao što svi povesničari kažu, je počeo zbog preraspodjele kolonije u Africi. Ali ljudi koji su išli u rat nisu uopće znali ni za Afriku, ni za te kolonije u velikom broju ljudi, nego su recimo s veseljem skakali u vlakove u Beću na frontu i vikali Zerbijan mus šterbijen, Srbija mora umreti, jer je srpski neki, recimo tako, agent ubio nadvoj vodu Ferdinande i to je bio povod, iako ne uzrok rata, ali ljudi idu rad zbog povoda, ne zbog uzroka, vi da nakladno pronaći uzroke, a povodi su oni koji ljude motiviraju i tu se vraćamo na problem koji imamo u svakom ratu, da se može ljude mobilizirati ideologijom, religijom, nacionalizmom i sličnim velikim temama, a praktički nikada racionalnim stavom koji glasi dajte da osvojimo kod susjeda nekoliko kilometara da nam njihova e, granica ne bude nad glavom i slično. Ali evo, kako smo rekli, ima već neko vrijeme da se povijest bilježi. Kako to da ljudi ne uče iz povijesti? Kako da nisu svjesni upravo ovoga što ste vi rekli i da se e, povijest ponavlja iznova i iznova i iznova. Gandhi je kad su ga pitali što misle, to mu je rekao poznatu rečenicu, možda ne prvi, ali njega često citiraju, jedino što se iz povijesti može naučiti je to da se iz nje ne može ništa naučiti. Odnosno, prevedeno budale ponavlja uvijek iste greške. Te iste greške znače da vi možete se naći u situaciji u kojoj ste utjerani u rat. Kad se pojave pred Vukovarom naoružane horde, vojske, kako ti zvali, tenkovi, dragovoljci, sve, svega je tamo bilo. Vi na drugoj strani možete reći, a, život je najviša vrijednost, na tomu dajem vukovar za život, neću da život za vukovar. Ili b, naša nacionalna neovisnost, naš teritorij, pa onda je vukovar, je najviša vrijednost i daću život za tu vrijednost. Ne možete imati jedno i drugo. I to je paradoks kojim sam često puta se sukobljavao sa ljudima iz tog pokreta za život, recimo, koji istovremeno htjeli se baviti spašavanjem svih života od začeća nadalje, a istovremeno podržavaju nacionalistički diskurs o Vukovaru i patriotizmu. Jedno i drugo ne možete imati. Dakle, ili ste radikalni pacifist, što ima svojih ograničenja, i ne date život, ni život iznad svega, ili imate druge vrijednosti. Nacija, Imali ste klasne rate, imali smo rat zbog nogometa, na primjer dvije male države u Latinskoj Americi prije 45 godina. Dakle, to je sve moguće. Jer ako ste radikalni pacifisti, vi imate veoma ozbiljan moralni problem, koji izgleda otprilike ovako. Idem ja po ulici i vidim da odrasta čov, čov, čovjek do krvi tuče malo dijete. I budući da sam pacifist, ja kažem no, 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 nije lijepo tuči djecu, idem dalje, jer ja sam pacifist. Time zapravo podržavam jačega protiv slavljega. I tu je ograničenje takve pozicije. S druge strane, ako se idem uplitati u svaki sukop na koji na ulici naiđem, znači ću se situacije da me svi gledaju kao huligana koji se tuče po ulicama, ali svaki čas može biti različitih sukoba koje kadka ljudi baš ozbiljno ne razumiju, u obitelji se često puta kažu ružne riječi, a da nemaju nekako značenje koje bi objektivno trebalo imati, jer se mi znamo međusobno i tako dalje. Dakle, jako je teško naći pravu liniju, i utoliko sam u nekoliko navrata upozoravao na jednu jako popularnu glupost, koju ćete, pored mnogi drugih gluposti, naći u našim školama, pogotovo na školskim zgradama, sve su gotovo opremljene jednom pločom na koje piše mjesto nulte tolerancije na nas. Mene sad zanima kako to djecu uče da treba podržati Ukrajinu da se bori protiv ruske agresije, a ja mislim da se treba boriti protiv agresije, ako isto vremeno kažete mi smo e, protiv svakog nasilja, nulta tolerancija na nasilje. Dakle, ja jesam za obrambeno nasilje protiv agresivnog nasilja. Imamo još puno zbiljniju stvar, u članku 39 našeg ustava, u trenutku pada koncentracije, ne znam šta je bilo kad su ga pisali, piše da je zabranjeno doslovce svako pozivanje na rat. Ne piše da je zabranjeno pozivanje na agresivni rat, kao što piše u kaznom zakonu, i onda bi to po tom članku ustava značilo da predsjednik države ne smije pozvati državu na obrambeni rat ako Hrvatska bude napadnuta, jer pozivanje na obrambeni rat je također pozivanje na rat. To su stvari koje pokazuju kako treba biti oprezan u formulacijama, jer one kad kad mogu imati daleko značenje. Ali dobro, slušajući vas sad, izgleda da mi zapravo i živimo u jednom moralnom kaosu. Moralni kaos je prije svega zadan time što sam se recimo predjelio za nenasil. To znači za toleranciju. Dakle, ja kažem, to što vi radite smatram apsolutno skandalozno, apsolutno nedopustivo. Ja ću to sto puta reći vama, ja reći ću svima, ali neću vas ići fizički sprečavati da to radite. Dakle, moja granica je u tomu što ja nemam kao osoba koja zastupa neki moralni stav, drugu mogućnost nego pokušati utjecati na vas i ako ne uspijem osramotiti vas, recimo, kod vaših kolegica, kolega, prijatelja, familije, tako dalje, reći, gledajte nju šta ona radi. Ništa treće meni ne stoji na raspolaganju, ako ne prihvatim, a to je već onda političko nemoralno pitanje, nasilje. A kod nasilja je dvostruki problem. Prvo, samo nasilje, jer ću povrijediti osoba možda i sebe, što je uvijek moguće. I drugo, pitanje ishoda. Moguće je da vi imate većeg brata, strica, e, e, tri bratića koji su kung fu majstori, nema pojma što, ja dobijem Batina. Bio ja u pravu ili ne. I tu je sad zadnja jako važna točka. Stoljećima postoji nekakvo uvjerenje da oni koji su u pravu zapravo pobjeđu. Srednjovjekovni vitezovi su imali one turnire, vitezovi oklopima jedan na drugoga s kopljima na lijeću. I kada bi jedan vitez pobjedio, onda bi sudac često kraj rekao formulu: ne vitez A je pobjedio vite B. Neko gospodin je pokazao znak. Vitez A je bio u pravu. Ja sam mogao imati bolje koplje, bolji oklop, bolje konje ili kobiju, ali time nisam nužno u pravu. Ili u drugom svjetskom ratu su saveznici pobjedili i saveznici su, po mojemu uvjerenju, nedvojbeno bili u pravu. Ali oni nisu pobjedili zato što su bili u pravu, nego zato što su ubili više japanaca, njemaca, taljana i svih drugih na toj strani, uključujući i vojnike NDH, nego što su ovi uspjeli na njihovoj. Dakle, u ratu se pobjeđuje, to je sad paradoks, ne time što ste bolji, nego time što ste gori, jer ste ubili više od protivnika, znači ne biste pobjedili. Je li želja za moći u pozadini zapravo svakog agresivnog rata? Želja za moći je u pozadini mnogo toga što ljudi pogrešno čine ali veliki broj ljudi tu svoju želju za moć može realizirati u dosegu svoje ruke, dakle svoje šake, svoje moći, kao netko ko kontrolira svoju obitelj, kao što obično to rade očevi obitelji u patrihalnoj tradiciji ili nešto slično, ili maltretiraju svoje susjede, a neki koji dođu do takve pozicije, predsjednika, diktatora, vladara, općenito, imaju multipliciranu moć i ta multiplicirana moć pokazuje njihovu želju u nekoj vrsti povećala kao da sve mane na licu velikim povećalom dodatno naglašavate, tako da se moje mane mogu pokazati sitne i više-manje zanemarive u krugu moje moći, moje obitelji ili nekoliko prijatelja ili susjeda, a ako sam u poziciji da kontroliram državu i vojsku i slično, onda se moje greške pojavljuju kao povijesne činjenice. Zvao se ja Hitler ili Putin ili neko treći, kako je komu sad aktualno i interesantno. Na jedan put se te psihologijske sastavine pokazuju kao ne samo političke činjenice, nego kao elementi dostovce velikih katastrofa u kojima nestaju milijuni života. Kad je rat opravdan, odnosno postoji li opravdani razlog za rat? Priča o opravdanom ratu postoji dostavce tisuću godina u raspravi od starih kršćanskih teologa na ovamo. Ona se osno svodi na stav da je ako je rat opravdan, onda je opravdan prije svega kao obrambeni rat. Drugi rečimo, ako sam napadnut, postoji nekako pravo da se brani. To je nešto što se priznaje na razini kaznenog prava, imam se pravo braniti kad me napadnu. Ali onda postoji u kaznenom pravu i dalje to što se zove prekoračenje nužne obrane, što je jako teško u praksi dokazivati. Dakle, ja se mogu braniti do točke u kojoj se je moj život ugrožen, ali nemam pravo, ako je netko tko me napao igrom slučaja slabiji, činjicu da me napao iskoristiti zato da tu osobu ubijem. Recimo. Dakle, jako je teško to u praksi ustanoviti, ali načelno je to jednostavno reći, imam se pravo braniti tako dugo dok spašavam svoj život, kao pojedinac, dok stošavam teritorij svoje države i tako dalje, u trenutku u kojem bi recimo, u ovom, slučaju da u njemu porozgovorimo časkom, ukrajinska vojska toliko jačala da bi mogla preći u kontranapad, preći granicu i ući na teritorij Rusije, to bi se smatralo nečim što nije opravdano činjenicom da je Rusija napala Ukrajinu. Iako u drugom svjetskom ratu je naravno upravo Sovjetski savez nakon što su došli njemački vojnici do Dostovce ulaza u Mosku, Stalingrad i Lenjigrad, uspjeh odbaciti i doći do Berlina. Ali su ipak formalno nakon toga ustanovili opet nekakve, recimo tako, nazovi neovisne države, pa su ostali u nekim granicama koje su ranije imali. Danas je doktrina ta da se ne dopušta prihvaćanje okupacije, da ono se ne dopušta rat kao izvor za dobivanje novih teritorija. Međutim, to ne važi recimo u slučaju Izraela. Izraelu je dopušteno, kad gledate granicu, granice Izraela od 1948. 67. 73, da se više struko poveća. Izrael je svaki puta bio napadnut, ili gotovo svaki puta, ali u većini slučajeva je bio napadnut, ali je nakon toga svojom superiornošću u protunapadu zauzeo tuđe teritorije i sad imate jedan potpuni paradoks da je ne baš pametni Zelenski, u tom pogledu ne baš pametni, inače je jako se spretnim pokazao, predlagao da se pregovori Ukrajine i Rusije odvije u Jeruzalemu. Dakle, vi biste Rusiju koja je povredila međunarodno pravo agresijom na Ukrajinu, pozvali na mirovne pregovore u Jeruzalemu koje je, zahvaljujući povredi međunarodnog prava, oduzet dio Jeruzalema drugim državama i proglašen protiv rezolucije Ujedinjenih nacija, odnosno glavne skupštine, glavnim gradom. To su ti paradoksi. Sveti Augustin kaže da vojnici u pravednom ratu nisu ubojice. Gdje je tu granica? Odnosno, kako to može spoznat neki vojnik koji se nalazi za topom, izvršava naredbu, međutim, pogađa civilne ciljeve? Tu je zloslutna formula, jednog inače daj, zaista rijetko finog filozofa kakve je bio Jean-Jacques Rousseau je na jednom mjestu rekao rat nije odnos među ljudima nego odnos među državama dakle ja sam kao vojnik agent ja nisam osoba dakle ja ne mogu biti odgovoran meni su dali nalog i ja ubijam mi imamo jednu jako finu formulaciju u našem ustavu, meni možda najdražu da nema opravdanja za izvršenje protuzakonitih ili protuustavnih naloga dakle kakvi god bili naredbe ili nalozi ja ih ne moram slušati naravno u vojsci je to jako teško napraviti kad ste na fronti kad ste u rovu i nešto slično. I u tom pogledu pravi zločin je po mom sudu zločin agresije, a ovo drugo slijedi iz toga, jer kad agresija počne, uvijek će biti zločina pojedinačnih i na jednoj i na drugoj strani. O tom nema spora, samo će naravno na jednoj strani koja ima više oružja i napada biti više zločina. Pravi zločin je međutim zločin agresije, ali nažalost se o njemu ne može suditi na kaznenom sudu, stalnom kaznenom sudu, zato što e, treba dobiti odobrenje vijeća sigurnosti Unije nacija, to je faktički nemoguće zbog prava veta. A osim toga države kao što su Rusija, SAD, Izrael, Indija i Kina nisu prihvatile ovlaštenja tog međunarodnog suda i zato je on u tom pogledu invalidan. Tako da možete nazivati Putin ovako ili onako, činjenica je međutim da je jako malo vjerojatno da bi on mogao biti osuđen i zbog toga je puno važnije za mene ustanoviti to da je rat agresije nedopustiv uz jedan jedini izuzetak, a to je takozvana humanitarna intervencija, kad se doista radi o masovnom ubijanju na teritoriju jedne države, koje ta država potiče ili ne može zaustaviti to je recimo bio slučaj u ruandi gdje nije bilo ta intervencije to je bio slučaj o kosovu meni se čini da bi bila opravdana intervencija na kosovu gdje su srpske ili kako su se zvali jugoslavenske trupe tada masovno ubijale civile ali za mene nije opravdano bombardiranje beograda i novog sada jer to znači da vi uzimate čitavu naciju kao za taoca a ni u novom sadu ni u Beogradu nije bilo zločina, bilo ih je, je na Kosovu, tamo se nisu sudili poslati trupe, nego su ih po američkoj i današnjoj ruskoj doktrini bombardirali sa sigurne visine. Kada se izvještava o ratu, govori se o stanju na bojištu, tipa spominju se razrušena skladišta, zgrade, izgubljeni avioni, tenkovi i slično. Zašto je to tako? Je li to namjerno da bi se tehnicirao rat, da bi se odljudio rat, da bi se mako fokus o ljudima koji upravljaju s tim oružjem i koji stradavaju u ratu, od civilima? Paradoks je ovog rata koji sad vidimo pred sobom da se u njemu gotovo uopće ne vide žrtve. Govori se o žrtvama ih se ne vidi, vidi se ogroman broj uništenih zgrada, puno tehnike i tako dalje, što je isto strašno, ti ljudi isto moraju negdje živjeti, mora se jednog dana nekamo moći vratiti, samo se sjetimo Vukovara, a uvijek ponavljam, Kijev je 80 puta veći od Vukovara. Na tomu samo pokušajte u glavi pomnožiti brojke da se dobiju mogući iznosi. Mi nemamo podatke o brojkama mrtvih. Jedni kažu, Rusi kažu da su imali 1800 i nešto, ovi kažu da su imali 15 tisuća. To je potpuno nepoznato ali sigurno su tisuće ljudi ubijene, i vojnika i civila, jer razlika između vojnika i civila je naravno u borbi, gdje se ne smije pucati na civile Ali kad padne bomba na neku zgradu i ubije troje staraca, dvoje djece, i trojicu ljudi koji su iz vojske se došli kući odmoriti, oni su svi podjednako žrtve jer se ništa nije moglo učiniti da ih se spasi već kad je bomba pala na zgradu. I tu je to računanje opet dosta nategnuto. Međutim, imate pravo, od rata u Iraku se počelo prenositi pri, preko cnn -a, a onda ostalih interpretiranje rata kao jedne vrste malo veće videoigrice. I vi vidite te pilote koji igraju neku vrstu onoga što klinci igraju sa, sa, sa svojim džojstikom upravljaju nečime samo to nije e, nešto u cyberspaceu nego su na ja. kraju tog džojstika realne bombe i ubijaju realne ljude i to je, to je doista veliki problem u kojem se rat ne samo tehnici, tehnicira nego se zapravo prenosi u neku vrst cyber prostora prividno metafizičkog prostora u kojem nema realnih života pa onda ni realnih žrtava kada gledamo sa strane, da, to zaista tako izgleda, no evo kako smo u najavi rekli, pitali bi vas što je to mir? Je li mir stanje bez ratnog sukoba ili je to nešto drugo? Imamo tri razine. Imamo prekid vatre, kad se dogovore lokalni zapovjednici na nekom dijelu terena da se više ne puca za neko vrijeme. Imamo primjere, koje znači da je na duži rok prekinuto vojevanje, ali nije postignut mir. Mir bi trebao značiti ne samo čutnost rata, nego najmanju ruku rješavanje onih problema koji su do rata doveli na nenasilan način. To prije rata nije bilo moguće, inače do rata ne bi došlo, kad kad je poslije rata moguće, kad kad nije. Vi ste imali nakon prvog svjetog rata, taj Versajski sustav koji je doista teško štetio Njemačku, koliko je Njemačka bila odgovorna za rad, i koji je dobrim dijelom uvjetovao, ne isključio, ali u značajnoj mjeri uvjetovao uspon Hitlera i sve ono što se dalje dogodilo. Dakle, imate nepravedne situacije mira i tu ćete opet se suočiti s onima čemu sam prije govorio o radikalnoj moralnosti. Radikalna moralnost nije za mir nego je za rat kad vi kažete to je po pravdi naše a druga strana kaže ne to je naše mi to ne damo onda između stoji samo rat kad se radi o simboličkim vrijednostima jer se granice u europi da uzmemo taj primjer pojavljuje zapravo kao dosta e, suvremene moderne granice većina granica u europi su mlađe od 300 godina najstarija je granica austrije i švicarske koja je negdje iz 13. stoljeća i Francuske i Španjolske na Pirinejima, ne računajući Veliku Britaniju koja je naravno otok, sve druge granice su 300 godina i dalje. Recimo, granica na Savi je uspostavljena 1699. godine mirom između Turske i Austrije i ona je važila kao granica unutar Jugoslavije, izvan Jugoslavije i tako dalje, unutar austro izvan austro i ona je opet danas granica. Ali što je paradoks? Kad gledate te granice, one su uglavnom duš rijeka, obala rijeka, i uz velike planine, tamo gdje su vojske zapele, gdje je bilo teško plivati, teško se pentrati i tako dalje. I sad tamo gdje vojska zapele se nisu mogli preplivati rijeku ili preskočiti, odnosno preplaninariti planinu, je na jedan put naše sveto tlo, za koje ćemo se mi boriti do zadnjeg čovjeka. I tu je ta formula. Ne damo oni pedlja našeg teritorija, Prevedeno znači dajemo tisuće, stotine tisuće ljudi, dajemo ljude za teren, a ne dajemo teren za ljude. I tu imamo naravno izvore sukoba. S druge strane, ako na to ne pristanete, onda ste se našli u igri koju smo mi kao djeca u Zagrebu zvali ko nabije taj dobije. To znači ko prvi lupi njegovo, jer mi smo rekli nećemo se tući, vaši tenkovi su ušli u Vukovar, mi kažemo evo bili ste prvi pa nekom bude neću se valjda tući za Vukovar ili za Harkiv ili ne znam što treće. I tu na nekom um, trenutku, na nekoj razini se kaže oprosti, ali sad smo predaleko tešći, sad smo doista leđimo uza zid, ako niste doista radikalni pacifist koji smatra da je svako, svako nasilje nedopušteno, ja nisam takav, ali mogu, recimo to tako, respektirati sličnu poziciju, međutim, ona je jako teško održiva u realnom životu. Kant u svom eseju Vječni mir kaže kako je rat igra koju igraju kraljevi i aristoklati za vlastitu korist. Je li ovo slučaj gdje neki moderni kraljevi i aristokrati igraju za vlastitu korist? To je sigurno uvijek istina, ali nikad nije cijela istina. Jer ono što i Kant i svi drugi zaboravljaju, tisuće ljudi su slijedili te vođe. Da. Hitlera su do 1941. godine po svim pokazateljima većinski podržavali u Njemačkoj. Nije bilo demokracije, nije bilo ispitivanje javnog mjenja, ali dok mu je relativno dobro išlo, njega su podržavali. Protiv Miloševića su u zadnjih godinama njegove vladavine bili kako oni ljudi koji su bili protiv rata, kojih je bilo relativno malo, tako oni koji su mu zamjerali ne to što je povjerat, nego što ga izgubio. Jer jedni i drugi su se onda pojavili kao udruženi protivnici. I u tom pogledu za mene ključno pitanje nije jesu li kraljevi, vladari, ovakvi i onakvi, najčešće nisu naročito dobri, grubo rečeno, ni jedan normalno pošten ili pristojan čovjek ne može doći do vrhunske političke pozicije. Jer da biste do nje došli u najčišćim demokratskim uvjetima, Morate učiniti toliko kompromisa sa svojim moralom da ne pripadate nečemu što bismo u običajnom žargonu smatrali pristanim čovjekom. Dakle, onaj koji je došao tamo je već ostavio leševe za sobom, uglavnom nadamo se leševe pod navodnicima, dakle političke leševe, i sad je možda spreman i za prave leševe. Ali što je problem? Što ga ljudi slijede. Dakle, što nije samo ludi Putin rekao da hoće Ukrajinu, nego je doista imao podršku, što su doista bacali cvijeće na tenkove koji su išli u Vukovar u predgrađu Beograd. Jer su ljudi bili uvjereni da se idu boriti protiv Ustaša u Vukovaru, ovdje ljudi vjeruju da se bore protiv nacista u Ukrajini, sigurno ima nekih neonacista u Ukrajini, kao što je bilo neo Ustaša kod nas 1991. godine, ali oni nisu vodili rat. Oni su sudjelovali u ratu, recimo ta postroba koja se zove Azov, je u sebi koja brani Mariupolj do zadnjeg časa, vjerojatno će to sad ipak prestati, je doista utemeljena u neonacističkoj ideologiji, ali to nije ukrajinska vojska. I zato nastaju ti glupi nesporazumi koji su hotimični, jer oni dovode do onog što zovemo manipulacijom, do toga da rat postaje privlačen. I vraćam se ono što imate kod Aristotela, da se doista vjeruje da ja u ratu tek svoje prave muške osobine mogu pokazati. A ovi koji sjede kod kođe su mlakonje, nisu baš pravi muškarci, a svakako nisu patrioti. Evo, može li se reći da je onda rat ponajviše uh, uh, svojstven muškoj prirodi? Sigurno jest, uh, ali ne isključivo. Mi smo imali veoma ružnih uloga žena, uzmite samo Margaret Thatcher, recimo, koja je povela rad za Foklansko otoče ili Malvine zbog svojih zapravo unutrašnjih potreba. Imali smo uh, ljudi koji su, uh, žena koji su kao uh, vojnikinje sudjelovali u veoma ružnim akcijama. Neke od poznatih snajperistica i u ratu u području Jugoslavije, a sada i u Ukrajini su bile žene. Njih ima puno manje, jer je tradicija žena bila tradicija slabije strane u nasilju u obitelji, pa onda u nasilju općenito, ali se dio ženskog potencijala pokazuje i na toj strani, tako da ja nisam sklon olako reći da je to isključivo muška strana, ali jest patrijalna strana. Dakle, to je ona strana koja polazi od neupitne uloge oca obitelji koji ima vlast nad obitelji, pa onda i nad, dok god može njegov vlast e, imati svoj doseg, a, to je mnogo ređe kod žena, ali imate toga i kod žena. Imate od toga e, u analizama mafije posebno uvek ulogu e, majke e, padra, padrina, odnosno glavnog kuma, koja ima, recimo to tako, ne baš simpatičnu ulogu. O strahotama rata, e, oni koji budu izmanipulirani doznaju najčešće tek kad se nađu na bojištu. Rat ih dovodi u rizik gubljenja života, ali onaj drugi rizik oduzimanja tuđeg života. E, najčešće se radi o izboru između te dvije mogućnosti. Ubiti ili biti ubijen. E, Nije li ovo situacija u kojoj je čak i pobjeda, odnosno logičan izbor, znači ubiti je u stvari pogrešan izbor? Naravno, već sam bio rekao, oni koji pobjeđuje su zapravo uspješni u ubijenju, prema tomu su na neki način u krivu čak i ako kao recimo saveznici u drugom svjetskom ratu zastupaju ispravne vrijednosti u odnosu na sile osobine Hitlera i sve ostale. Tu je dilema koju imamo kao recimo tako egzistencijalnu dilemu, dilemu opstanka. Ona proizlazi iz osobine rata, a to je ključna osobina rata, naime da pojednostavljuje sve probleme. U ratu su svi problemi jednostavni i najčešće ne riješivi. Dakle, da ili ne, ubiti ili biti ubijen, ići ili ostati, opljačkati ili ne opljačkati i tako dalje. I to je doista otvoreno pitanje, jer imate samo da ili ne, samo binarni model i tu je jako teško donositi ispravne odluke. Uzeo sam taj primjer sa pacifistima, ja mogu biti protiv rata, protiv rata, protiv rata. U nekom trenutku se doista počne pucati na mene i na moje, ja opet mogu bježati. Ako mogu bježati? Pitanje do dokuda. I kad ubiju nekog od mojih ću možda odlučiti da ipak je to prešlo neku granicu, svi imaju neke svoje granice preko kojih ne mogu preći ili gotovo svi, i boriti se ipak protiv onih koji su me napali. S druge strane, rad se zapravo u realnosti raspada na tisuće malih sukoba. Recimo, to se događalo kod nas na tragi komičan način za vrijeme rata, u 90-ima kad su se pojavljivale formulacije na televizijskom dnevniku i novinama, drugih oblika komunikacije tad nismo imali, masovne komunikacije, koji su glasali otprilike ovako, branitelji su krenuli u napad. Sad to je malo čudno, ako su branitelji, onda kad krenuli u napad, svoji da napadači. Onda su uveli formulu da su na, branitelji krenuli u odlučni protunapad. napad, ipak ne bude sasvim neobično, ali se radi o tomu da mi jesmo branitelji koji branimo neku državu, ali taktički u nekom konkretnom slučaju, na nekoj konkretnoj koti, mi možemo biti, jesmo napadači u Oluji 95. godine hrvatska strana je napadala, o tom uopće nema spora, ali se radilo obrani teritorijalne celovitosti koja je bila priznata Badinterovom komisijom i tako dalje, ali vojno gledano je Hrvatska napadala 95. kao što su 91. godine svi u Hrvatskoj vikali, plakali, pjevali stop the war in Croatia, zaostavite rat u Hrvatskoj, tako su 95. u Srbiji vikali zaostavite rat u Krajini. 1991. je Hrvatska bila slabija, 1995. je Srpska strana bila slabija. To se mijenja i pokazuje da se rat razlama na niz punktualnih pojedinih točaka kojima se zbivaju operacije, kojima mi možemo biti slabiji ili jači, iako su ukupno recimo neprijatelji puno jači. Mi možemo zarobiti njih. Sad imate neku priču o tomu da su ukrajinske vojnici navodno mučili neke zarobljene ruske vojnike, ukrajina je još uvijek slabije još uvijek ima više gubitaka vojni od rusije ali to ne znači da u nekom konkretnom trenutku na nekom konkretnom mjestu ukrajinske vojnici nisu mogli biti toliko jači da zarobe jednu skupinu ruskih vojnika i da ih eventualno muče ili ne znamo da je to istina ali je moguće dakle za mene kao konkretnog vojnika je apstraktno pitanje tko je na kojoj strani tko je u pravu ja imam sad svoju postrojbu s kojom držim neko selo neku kuću možda protiv neprijatelja i borit se koliko god mogu sve drugo mi u ovom trenutku nije bitno ja sam se odazvao pozivu da branim domovinu ili sam bio regrutiran odnosno unovačen i činim to u nadi da bih obranio zemlju još jedna stvar ovdje je jako važna koju baš filozofi ne vole čuti a otprilike izgleda ovako u modernim ratovima gdje se radi o vojsci naspram vojske, uniformama i tako dalje, ljudi uglavnom ubijaju zbog ljubavi, ne zbog mržnje. Ja ću zbog mržnje ubiti nekog susjeda koji mi je nešto učinio ili nekog kog poznam. Ja neću čovjeka kojeg ne poznam ubiti iz mržnje. Ja ću ga ubiti zbog ljubavi za domovinu. Ja branim svoju domovinu i ubijam iz ljubavi. I to je dodatni problem koji ljudi imaju u ratu. Jer većina ljudi prihvaća rad, ako ga prihvaća, iz patriotskih razloga, za obranu domovine ili obranu vjere, što god to bilo, obranu neke ideologije, vodio se rad za pobjedu svjetske revolucije, slično. I tada na drugoj strani se ne nalaze neprijatelji, nego se ne nalaze moji, nego neprijatelji moje ideje, moje ideje, moje ideologije, moje nacije i ja ih ubijam zbog vjernosti toj to ili ljubavi, toj ljubavi, toj ideologiji, spram te ideologije ili nacije. Evo, izgleda da ćemo, nažalost, mi, ljudi, uvijek ostati isti i nekako će se ovo sve u nedogled vrtiti. Evo, mi bi sad mogli govoriti još dugo i o tome je li ovo rat informacijama, rad propagandama, kako se te propagande provode, ko je kakav, s koje strane. Međutim, evo, nažalost, Isteklo nam je vrijeme i ja vam se zaista zahvaliti na ovom razgovoru i nadam se da se vidimo opet možda u Dubrovniku u našem studiju. Molim je, bilo mi pogotovo drago Dubrovniku. Sve dobro. A hvala i vama, dragi gledatelji. Mi se u novom Prostisimu vidimo već idućeg utorka. Doviđenja.